koja se danas poklanja voljenoj osobi ujedno predstavlja i potporu za tu pravu liječnicu i njihovu bolju koju obilježavamo sutra dan. Evo, gradonačelnik nam se pridružio, zahvaljujemo na tome. Eto, pozivamo svih da dođu, da posjete naš štand i sa malim doprinosom donesu kući ružu i daju potporu djeci koje to zadjeju. Evo, meni je drago da mogu sudjelovati u akciji koje je organizirao naše žene u Ruže sa povodom Svjetskog dana bolesnika ili sutra u susret koji je bio nedavno 11. veljače. Idemo iz Rockefellerove gore, produljili smo taj svjetski dan 4 dana u gradu bolesnika koji je stanovio Sveti Otac davne 1990. godine prije 4 godine. Ovdje Ružac forum koji u susret Svjetskog dana oboljelih od malignih bolesti, a posebno djece od 1 do 14 godina. Drago mi je da se promiče i na izvjestan način potiče sve nas da pomognemo onima koji su u potrebi. U godini milosrđa, kao što je rekao Sveti Otac, u svojoj poruci za 2016. godinu pokušat ću da citiram. Dakle, milost sam nisu zna istu raspoloživost za služenje onima koji su u potrebi, a posebno one oboljene. I neka, i siguran sam, kao što reče Sveti Otac, da će te naše teškoće i napore učiniti božanstvenim. Na tom tragu pozivam sve da pomogu onima koji su u potrebi, znači oni najmlađi koji su oboljeni od malignih bolesti. Hvala Đani Jere Jubici što ovo promovira, gdje se način potiče i senzibilizira javnost da se ozbiljno zamislimo za onih najmlađima koji su oboljeli od nekih bolesti. Hvala još jednom ovdje ljudima na Rena centru koji su dali sačetku. Hvala Čani što to promiče i hvala svima vama koji ćete to prenijeti javnosti. Evo i ja sam danas u funkciji gradu, danas imam 2 funkcije. Imam gradonačelnika grada Zagreba i glasnogovornik. Dajem sam danas i rekao sam da je danas smijenjen ovaj dan, jer ja ne možem bolje biti glasnogovornik oboljeli od mene koji sam jučer ujutro operirao, danas je što.